Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Europski parlament prihvatio je izvješće o stanju u Mađarskoj u kojem stoji da je više puta kršila ljudska prava i demokratske vrijednosti. Time se pokreće članak 7 kojim bi se Mađarskoj moglo oduzeti pravo glasa u europskim institucijama. Za je glasovalo 448, a protiv 197 zastupnika. Među onima koji su bili protiv bili su i eurozastupnici HDZ-a. Mađarska ne poštuje temeljne vrijednosti Europske unije. Izglasovao je Europski parlament. Time je postala prva članica unije koja bi se mogla aktivirati članak 7 i oduzeti pravo glasa u Europskom vijeću. Osobno sam glasala za i također mi cijela delegacija iz SDP-a smo tako glasali jer smatramo da zaista ono što se u ovom trenutku u Mađarskoj događa, odnosno već duži niz godina, načina kako predsjednik Orban vodi Mađarsku nije u skladu sa europskim vrijednostima. Kroz prizmu zemalja koje tek žele biti članice Europske unije, to je prilično apsurdno da tim zemljama sa nižim razinama demokratskog razvoja postavljamo vrlo stroga pravila, a istovremeno zemlje članice ta pravila ne poštuju. U nizu kršenja najspornije je protumigrantska politika Budimpešte. Ona je protivno odluci Europske komisije zabranila ulazak ilegalnih imigranata 2015. Mađarska naš susjed, želimo gajiti dobrosusjedske odnose prije svega, da imamo niz bilateralnih pitanja koje također želimo riješiti s Mađarskom, a isto tako ono što je ključno je činjenica koju nitko ovdje nije puno isticao, to je da je komisija u slučaju Poljske zatražila aktivaciju članka 7, a kad je Mađarska u pitanju to je jednostavno nonšalantno prepustila parlamentu, što je iznenađujuće. Na razini Europskog suda se vodi više sporova o Mađarskoj i poštivanju vladavine prava i pravne stečevine Europske unije i zapravo mi u parlamentu ovim izvješćem prejudiciramo odluke Europskog suda, što smatram da nije u redu. Jučer je mađarski premijer poručio Europskom parlamentu da je unaprijed i bez ikakvih argumenata osudio mađarski narod. Zastupnicima Europskog parlamenta obratio se i predsjednik Europske komisije u govoru o stanju Unije. Pokažimo prema Europskoj uniji više poštovanja. Obranimo naš način života, prigrlimo domoljublje koje nije protiv drugih. Kažimo ne nacionalizmu koji pokazuje mržnju. Načelo Europske unije jest da rata više nikada ne smije biti. Poručio je da bi Europa trebala definirati stajalište prema Zapadnom Balkanu ili će drugi oblikovati njegovu sudbinu. Juncker je govorio i o problemu Brexita, euru, trgovinskim ugovorima, nestabilnostima u svijetu, migracijama i terorizmu. Dio zastupnika nije zadovoljan načinom na koji je Juncker vodio Europsku komisiju. Moji se kolege boje mogućeg političkog potresa, a ne možete reći da Europska komisija nije suodgovorna za to. Današnji govor Jean-Claude Junckera bio je četvrti i posljednji kao čelnika Europske komisije u Europskom parlamentu.